Pozdrav svima i dobrodošli u Šećerlaminu kuhinju. Danas pripremamo jednu voćnu kremastu fantaziju koja će vas osvojiti na prvi zalogaj. Priprema se brzo, pojede još brže, a najbitnije od svega, ne peče se. Za pripremu ovog kolača koristila sam mljeveni keks kompanije Lider iz Zenice, koja je ujedno i jedan od prijatelja kanala Šećerlamina kuhinja. U nastavku pogledajte postupak pripreme kolača. Za podlogu koja se ne peče, potrebno nam je 300 g mljevenog keksa. Sto 25 g istopljenog maslaca, 2 kašike šećera u prahu i 10 do 15 kašika mlijeka. Mlijeko dodajte postepeno jer možda vam neće biti potrebna sva količina. Sve sastojke izmiješajte u jednoličnu smjesu. Keks istresite na dno kalupa veličine 26 cm ili na željenu podlogu. Pa ga ravnomjerno utisnite. Podlogu ostavite u frižider. Za voćni preljev bit će vam potrebno 400 g mješavine šumskog voća ili voća po želji, u koji možete dodati par kašika šećera. Voće staviti da prokuha i kuhati nekih 15 minuta. A u međuvremenu pripremite jedan puding okusa maline ili jagode koji ćete razmutiti u 200 ml vode. Kuhano voće možete usitniti štapnim mikserom ili blenderom. Usitnjeno voće vratiti u šerpicu, dodati razmućeni puding pa kuhati još par minuta dok se ne zgusne. Ohladiti. Za kremu koja se sastoji iz 3 dijela, umutite 2 šlag kreme od vanilije sa 150 ml hladnog mlijeka i odložiti sa strane. Umutiti 500 ml vrhnja za šlag. I za kraj umutiti 200 g krem sira sa 3 kašike šećera u prahu. Pa sve 3 smjese zajedno sjediniti.
Polovinu kreme istresti na podlogu i poravnati. Preko kreme izliti ohlađeno voće. A nakon toga i ostatak kreme. Kolač ostavite u frižider na par sati, a najbolje preko noći. Gotov kolač možete preliti glazurom od bijele čokolade ili dekorisati po želji. Prijatno! Za više ovakvih videa pretplatite se na YouTube kanal Šećerlamina kuhinja. Ako vam se video sviđa, ostavite like, komentarišite i podijelite sa prijateljima. I naravno, uvijek možete napisati sugestije i kritike, dati prijedloge šta sljedeće da kuhamo, a ako vam neki recept zadaje muke, zajedno ćemo da ga pojednostavimo. Hvala na gledanju i veliki pozdrav do idućeg videa.